kako ručno upisati studente na svoje e-kolegije na sustavu Omega. Tako da prvo odete na svoje e-kolegij, potom kliknete s lijeve strane u bloku koji se zove navigacija na poveznicu koja se zove sudionici. Potom provjerite jesu li upisani možda stari studenti, ako jesu trebate ih ispisati. Postoji poseban video na ovom YouTube kanalu u kojem piše kako to napraviti. Ako je sad sve u redu i tu ste samo vi nastavnici, kako upisujete studente, tako da kliknete na Piši korisnike i potom u prozoru koji se zove Piši korisnike, pod Odaberi korisnike trebate unijeti njihovo ime i prezime. Ja ću sada koristiti studente probne, lažne račune koji se prezivaju Probic. Probić. Kada upišem cijelo prezime, dio prezimena ili dio imena, sustav mi nudi neke osnovne podatke o njima. U ovom slučaju ime, student, prezime Probic 1 i JMBG. Također u drugom retku nalazi se e-mail te osobe. Ono što ćete vi koristiti kao referencu i kao popis svojih sudionika, odnosno studenata, je sustav ISVU. U sustavu ISVU vam stoje podaci ime, prezime i JMBG. To što vam ovdje se još nalazi i e-mail, vam samo daje još dodatnu razinu provjere. Znači, s vašeg popisa ste našli da je student Probić 1, da mu JMBG počinje sa 124, završava na 568, kliknem na njega. Potom, mislim da imam još jednu osobu koja se preziva Probić 12, na popisu u ISVU piše da je počinje sa 25 i završava, čudno li čuda, sa 25 JMBG, to je ova osoba, kliknem na nju i to je to. Kada ste završili sa 20, 30, 40, koliko god već studenta imate na vašem e-kolegiju, provjerite samo da pod ovo dodijeli ulogu tu pred kraj ovog prozora, piše student i klik na upiši odabrane korisnike i kohorte. U ovom trenutku smo upisali vaše studente, oni su ovdje na popisu polaznika, piše student Probić 1, student Probić 2, pišu njihovi JMBG brojevi, piše njihova adresa e-pošte, da su ulozi studenta i to je to.